Pozdrav dragi moji kreativci, dobrodošli na moj kanal. Nadam se da uživate u izrađivanju božićnih ukrasa jednako kao i ja. Ja obožavam ovaj dio godine. U današnjem videu izrađujemo još jedan božićni ukras, odnosno ukras za jelku. Koristit ću ovaj foam ili ti pjenasti papir. Ovu dekoraciju možete raditi sa nekakvim drugim papirom, ne mora biti ovaj, ali je ovaj efektan jer naravno ovo sjajilo i blještavilo i sve to je, znate i sami, sve što šljašti, bljašti je nekako primamljivo i oku i u ovo blagdansko vrijeme.